Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo kuglov sa naranđom i grožđicama. Kolač koji pravimo za drage goste i prilike. Na početku pripreme ocijedite sok od 3 naranđe. Imamo 200 ml soka, ostatak staviti u suho voće. U posudu dodati 3 jajeta. 100 g šećera. Sve dobro umutiti. Osamdeset grama otopljenog maslaca. 1 čašu od 200 ml soka od naranđe. Aromu od vanilije. Ponovo sve promiješati. I 2 čaše brašna. Jedan prašak za pecivo. Dodali smo sve sastojke. Dobro promiješati i smjesa za kuglov je spremna. Ukoliko je smjesa gusta, dodati malo mlijeka ili soka od naranđe. Ovako izgleda. Kalup za kuglov premazati sa malo maslaca. Posuti malo brašna. Kako nam se kuglov ne bi lijepio za dno kalupa. Prije toga kalup malo zagrijati. Ovo je važno da se maslac bolje rasporedi, a kuglov se neće lijepiti. Rasporedite pola smjesi. U suho voće dodati malo brašna i promiješati. Iz razloga da voće ne padne na dno posude. Rasporedite suho voće i ostatak smjesi. Kuglov pečemo u dobro zagrijanoj rerni na 180 stepeni, 30 minuta. Štapićem provjerite da li je kuglov pečen. Ukoliko se ništa ne lijepi, kuglov je pečen. Ostavite da se ohladi. Nakon toga možete izvaditi kuglov i ukrasiti po želji. Vjerujem da će vam se dopasti ovaj recept. Mirisni kuglov sa naranđom i suhim voćem. Kuglov sam premazala sa razrijeđenim džemom od marelci. Nakon toga posula sjeckanim orasima. Odlična kombinacija. Ne zaboravite mi pisati vaše utiske kako vam se recept dopada. Ostavite like za video. Hvala vam na gledanju i puno pozdrava do idućeg videa.